Dobar dan, djeco. Zovem se Sandra. Danas ću vam ispričati priču o neopranoj kosi. Sve što ćete čuti napisala je Jelena Pervan, a sve što ćete vidjeti oslikala je Jelena Brezovec. Mrljek i prljek na smrdljivom putovanju. Mrljek je jedva zatvorio svoj kofer, a Prljekov se nije ni dao zatvoriti do kraja. Spakirao sam vrećicu bljaka voće i paket zmazanoće. Jesi li ti uzeo vrećicu sa smradovima? Upitao je Mrljek Prljeka. Evo je, uzviknuo je Prljek i otvorio smrdljivu vrećicu. Sve je unutra. Smrad pokvorenih jaja, neopranih zubi, ukiseljenog jogurta i prdac slona. Sad smo spremni za put, ciknuli su u glas. Mrljek i Prljek dvije su zločkaste bakterije koje obožavaju putovati. Najviše od svega vole planinariti po smrdljivim glavama. Baš su zato ove godine posjetili neke od najsmrdljivijih kosa na svijetu. Bljakasta kosa broj 1. Ovo je bizon Juma. On živi u Africi. Kosu nije prao 8 godina. Njegova je kosa tako ljepljiva i slamnata da je ptica u njoj sagradila gnijezdo i sada živi na Juminoj glavi. Bljakasta kosa broj 2. Ovo je ljama Jasmina. Živi u Južnoj Americi. Kosu nije prala nikada. Njezina je kosa tako zemljasta i blatnjasta da u njoj rastu ljute papričice. One od kojih plaču i oči i jezik. Bljakasta kosa broj 3. Ovo je djevojčica Rita. Ona svoju kosu baš jako ne voli prati. Puno više voli gledati crtiće, crtati ljubičasta sunca i jesti bananu. Ma voli Rita i poriluk jesti i pospremati sobu, ali kosu ne voli prati. Prošli ju je put oprala prije 7 dana. Prošlo je već 5 dana i još cijeli vikend do toga. Ovo je najfujastija kosa na svijetu. Zar ne, Prljek? Divio se Mrljek i njuškao smrad prljave Ritine kose. Mljac, u pravu si, Mrljek. Nikad nisam okusio nešto tako slasno bljakavo. Oblizivao se Prljek i grickao zmazanoću s Ritine kose. Mrljek i Prljek sladili su se na Ritinoj glavi. Grickali su, žvakali, lizuckali i drobili prljavoću, a trbusi su im se napuhivali. Rita se promeškoljila, jer ju je nešto zasvrbjelo na glavi. Počešala se najprije malo lijevo, zatim malo desno i odjednom je češkala cijelu glavu. Jedna je ruka više nije bila dovoljna, pa se i drugom počela češkati. Češkala se i bojicama. Čak je i vilicom češkala kosu, ali još ju je jako svrbjela. Jako me svrbi glava, rekla je mami. To znači da je vrijeme za pranje kosice, zar ne? Pokušala ju je uvjeriti mama. Nije još vrijeme. Rita se durila, a Mrljek i Prljek nastavili su trčkarati po Ritinoj kosi i grickati sve pred sobom. Sljedećeg je jutra Rita cvilila pokušavajući počešljati svoju zapetljanu kosicu. Pokušala ju je raspetljati i Ritina mama. Priključio se i tata, pa i susjed Bero nastojao je provući češalj kroz njezinu kosu
ali bezuspješno. A je li sada vrijeme za pranje kose? Istrpljeni su je upitali mama, tata i susjed Bero. Ne, nije još vrijeme. Razljutila se Rita i u vrtić otišla s češljem zapetljanim u kosi. Predveče se Rita, umorna od silnog češkanja, ušuškala u krevet. Zadubila se u omiljenu slikovnicu, no odjednom se pobunio njezin plišani zec Toto. Pobunila se zatim i lisica Micika, a negodovao je i Medo Tedo. Makni tu masnu kosu od nas, zaprljat ćeš nam krzno. Prigovorili su Riti njezini plišanci i pobjegli s kreveta u kutiju za igračke. Možda je sad vrijeme da je opereš, doviknuo je Medo Tedo iz kutije za igračke. Ne, nije još vrijeme. Rita se nije dala. Sljedećeg su se dana Rita i njezin prijatelj Patrik ljuljali u parku ispred kuće. Smijali su se i zezali sve dok vjetar nije zapuhao i u nosiće im uvukao najfujastiji smrad na svijetu. Pljak! Što to smrdi? Smrdljivije od najsmrdljivijih smradova! Negodovao je Patrik i rukama pokrio nos. I Rita je osjetila taj bljakavi smrad i shvatila da stanuje u njezinoj kosici. E, sad je stvarno vrijeme, skočila je Rita s ljuljačke i otrčala u kuću. Našamponirala je svoju prljavu kosu mirisnim šamponom od breskve i počela se zalijevati vodom. S pužvicom se cijela okupala i nije željela izaći iz kade. Kako fino mirišem. Ovo bih mogla raditi svaki dan, pomislila je Rita i uživala u toploj kupki. Bježi, mrljek, bježi! Vikao je prljek dok je klizio po mjehurićima sapunice. Spasi me, prljek, pašću! Plakao je mrljek. Mrljek i prljek držali su se jedan za drugoga dok su letjeli na mjehurićima sapunice. Cmoljili su i cmizdrili sve dok se nije začulo pljus. Mjehurić je puknuo, a mrljek i prljek poskliznuli su se i upali u rupu u kadi ravno u odvod. Rita je osušila svoju mirisnu kosu i napokon se uspjela počešljati. Baš je fora kad mi je kosa mirisna i glatka, pomislila je i otišla se pohvaliti mami. Čića Mića, gotova je pri... Ma, čekaj malo. A što je bilo s mrljakom i prljakom? Nešto je moralo biti, zar ne? Mrljak i prljak propadali su kroz odvod dugo i još malo duže kroz cijevi i... Boing! Čini se da su pali u kanalizaciju na smrdljivu kosu štakora Miše i na njoj su živjeli dugo i sretno. I prljavo. I mrljavo. I sad je stvarno, najstvarnije na svijetu, kraj. Ej, čekaj. Čekaj malo. Moram ti još nešto reći. Ako te zanima što su još sve radili i gdje su još sve bili, mrljek i prljek, pitaj u Evenio izdavačkoj kući. Oni sve znaju. I psst, to je tajna.